Mlada karlovačka poljoprivrednica Dijana Prpić već je poznato ime, no novost je što je ove godine uspjela ući u 10 najboljih u izboru za mladog poljoprivrednika kojeg u Hrvatskoj organizira Marijana Petir. Dijanu smo pronašli gdje drugdje nego među sadnicama batata. Naviknuta je Dijana već na nagrade i priznanja. Svako novo prihvaća s osmijehom, jer konačno bavi se onime što voli i želi raditi, pa ništa nije teško. Nije onda čudno niti što je njen rad prepoznat. Ova nagrada za Bruxelles, to što smo među 10 najboljih mladih poljoprivrednika u Hrvatskoj, to je zaista veliko priznanje za moj trud i naravno da mi je to veliki poticaj za dalje. Ja sam puna planova i ono, nekakav moj poslovni moto je da svake godine nešto novo uvedemo na našem gospodarstvu ili novu kulturu ili od stare kulture neku novu preradu, neki novi džem, sok ili tako nešto. Stalno razmišljamo, mislim sve su opcije otvorene i možda nekakav seoski turizam ili zdravstveni turizam, sve je tu negdje u glavi. Puno je toga u glavi mlade Dijane, no jedno je sigurno. Dosadašnjim uspjesima pokazala je da se marljivim radom u Hrvatskoj može uspjeti. Preživjeti, ali i živjeti. Ne čudi stoga što se nada da će 9. svibnja upravo ona biti proglašena najboljom mladom poljoprivrednicom u Hrvatskoj. Nisam umišljena, ali zaista znam sa čime raspolažem. Moj način uzgoja ovih sadnica batata je inovativan. Batat sam ko kultura je egzotična kultura koja nije poznata. Mnogi ljudi je još uvijek ne poznaju i sama je inovativnost da to predstavimo ljudima tako da ga oni uvrste u svoj jelovnik. Mi smo jedini u Hrvatskoj koji proizvodi mikorizirane sadnice batata. Znači na veliko, naravno, znači ne govorim za amaterske proizvođače. Tako da definitivno da se vidim ko pobjednik, a i ko sudionik. Mikorizirane sadnice batata tretirane su gljivicom koja se pronalazi u šumi, a povećava otpornost sadnice. Poslije rahli tlo u koje se ona posadi te regulira vlažnost oko gomolja i suzbija štetne utjecaje iz okoline, pojašnjava Dijana. Batat da bi proizveo ovakve sadnice kao što ih vidite, to zahtjeva posebne uvjete, znači prostor mora biti minimalno 25 stupnjeva i mora biti iznad 80% vlaga. Batat se stavlja negdje u veljači na klijanje i treba jedno 3 tjedna da počnu prve sadnice. Ti uvjeti moraju biti konstantni i kada se krenu sadnice rezati, koristimo mikorizu. Mikoriza to je gljiva, jedna vrsta gljive koja se pronalazi u šumi. Recimo ako vi imate šumu, ne znam, borova ili šumu jabuka i recimo, šuma jabuka, puno stabala, voćnjak jabuka i recimo jabuke propadaju, a jedna izuzetno je napredna, to je znači nešto neobično i ona ima njezino korijenje obogaćeno mikorizom. To se kopa, to se grebe sa korijenja i nosi se u laboratorij na razmnožavanje. Dijana kaže da je sljedeći plan povećanje broja sadnica, kako batata, tako i jagoda. Većinu proizvoda plasira preko Facebooka, odnosno dostavom od vrata do vrata, a kaže da posla ima sve više. Ove godine uplanuje je proizvesti 20.000 sadnica batata. Mi smo počeli 2003. sa 4.000 sadnica jagoda, danas ih imamo 18.000 i jednostavno smo počeli pratiti želje kupaca. Ono, neko te pita pa je li imaš kupus, pa je li imaš krumpir, ovo ono. Jednostavno, normalno da sad nećemo uvesti ne znam, nekakvu kulturu za koju opet netko nije čuo, ali jednostavno smo tako to povećavali kako su ljudi tražili. I šta su više bile ove medijske afere sa životinjama, sa svim tim hormonima, šta se radi sa biljkama i tako dalje. Ljudi su počeli jako cijeniti trud nas koji to radimo na domaći ekološki način. Uz batati jagode, Dijana i njena obitelj proizvode lubenice, razne vrste tikvica, zelje, krumpir, ali i grah koji možete pronaći i na policama jednog popularnog trgovačkog lanca.